Zaštitna radionica Tekop Nova ustanova je osnovana s ciljem zapošljavanja osoba s invaliditetom na proizvodnim programima nekadašnjeg Tekopa u izradi radne odjeće. Trenutno zapošljavamo 27 osoba, od čega 16 osoba sa invaliditetom, a to znači da smo cijelo vrijeme od osnutka pa do danas zadovoljili zakonske propise po pitanju uopće da postojimo kao zaštitna radionica, a to znači da zapošljavamo više od 50% osoba sa invaliditetom. Usprkos gospodarskoj recesiji i teškom stanju u tekstilnoj industriji, Tekop Nova uspijeva održati pozitivno poslovanje. Premda su financirana od grada Pule i Istarske županije, vlastitim prihodima ustanova ostvaruje 65% svojih ukupnih sredstava. Inače, taj rast mogu reći da je jedna sprega ovih vrijednih ljudi koji ovdje rade i cijelog rukovodstva koje je uspjelo sa našim kupcima koji imaju senzibiliteta prema ovakvoj ustanovi da su uspjeli sklopiti toliku količinu posla i da su oni uspjeli to proizvesti. Tekop Nova nedavno je proslavila 10. obljetnicu djelovanja. Pozitivno radno okruženje radnicima omogućuje obavljanje poslova bez vidljive razlike u procesu rada vezanog za stanje invalida. Okruženje je samo takvo. I međuljudski su odnosi dobri. Hvala Bog, sad posla imamo. Samo dešolde više. Osim marljivim radnicima, radionica se može pohvaliti i uspješnim sportašima. U udruzi gluhih i nagluhih postoji sportska sekcija koja se bavi kuglanjem. Između ostalog su i tri naše djelatnice dio tog tima i sa vrlo zapaženim rezultatima kako na općinskim, županijskim, tako i na državnim natjecanjima. Radnici pozivaju zajednicu da i dalje ovu ustanovu uvažava kao poslovni subjekt koji otvara vrata osobama s invaliditetom.